Hvala, poštovane koleginice i kolege, dragi građani, mnogo se govorilo o navodnoj ustavnosti ili neustavnosti zakona o predsjedniku. Naš stav o tom pitanju je veoma jasan. Zakon o predsjedniku nije, naravno, neustavan, kao i što postoji zakon o pomilovanju, u kojem se postoji ustavna odredba da predsjednik može da pomiluje određeni broj osuđenika, ali je zakonom o pomilovanju razrađeno u kojim slučajima to može da uradi, tako i za određene ustavne norme koje su opšte, može se razraditi zakonom na koji način će se one primenjivati u praksi. A ovaj zakon o predsjedniku je donesen kao odgovor na očito neustavna ponašanje bivšeg predsjednika Mila Đukanovića, i to u više navrata je očigledno kršio Ustav, i o tome se vrlo malo pričalo u javnosti, a mnogo se više pričalo u javnosti da je ovaj zakon o predsjedniku neustavan, iako nije. Dakle, kako je uvažena koleginica Kordić već istakla, bivši predsjednik Đukanović je prekršio Ustav samim tim što nije dao mandatara, iako je to jasno propisana ustavna obaveza, odnosno nije predložio mandatara za sastav nove vlade, čime je blokirao jednu granu izvršne vlasti. On nema po Ustavu taj ekskluzivitet da ne predloži, nema mogućnost da ne predloži mandatara. I samim tim to je dovelo do određene političke nestabilnosti, dovelo je do nemogućnosti valjanog funkcionisanja na nivou izvršne vlasti. Ne treba posebno da naglašavam da se bivši predsjednik Đukanović nikada nije ponašao kao predsjednik svih građana, već isključivo kao predsjednik sopstvene partije, i vodio je računa o tome da o interesima sopstvene partije, ne o interesima građana, ali čak je u ovom slučaju začuđujuće čak i od njegove strane koliku vrstu, da tako kažem, političke zlonamjernosti i pokušaje da se nanese šteta državi Crnoj Gori je pokazao time što je pokušao da opstruira funkcionisanje izvršne vlasti na svaki mogući način. Kažem, začuđujuće čak i sa njegove strane, jer očigledno je da ukoliko on ne posjeduje i ne može da posjeduje apsolutnu moć u državi, onda ta država treba da bude, da ne funkcioniše uopšte, i time je, dakle, poremetio i političku stabilnost i poremetio i remetio život svih građana. Znači, odgovor, zakon o predsjedniku je odgovor na ovo protivustavno ponašanje gospodina Mila Đukanovića. I naravno da sam ja saglasan sa mišljenjem koje je ovdje iznijeto od strane Ustavnog odbora kao odgovor na inicijativu koju smo dobili, i ja bih zamolio predsjednicu Ustavnog odbora, i mislim da se kolege sa tim slažu, da se što prije, koliko je moguće danas, u toku dana, već dostavi ovo mišljenje Ustavnom sudu, i očekujem da se što prije Ustavni sud izjasni ovim važnim stvarima. Vi znate koliko je bilo buke, kao što je bilo buke oko ovog zakona o predsjedniku, toliko je bilo buke o tome da se izabere Ustavni sud što prije, odnosno da se napravi funkcionalnim. I onda mi očekujemo od Ustavnog suda, kako god ga mi ocjenjivali, da li je politički, da li je ovakav ili da li je onakav, on je najviša instanca koja treba da se određuje prema ovim stvarima. Znači, očekujemo od Ustavnog suda da krene da radi svoj posao. Ne da se distancira i da ne donosi nikakve odluke, nego da krene da radi svoj posao. Kažem, po našem mišljenju i po našem stavu, zakon o predsjedniku nije ni u jednom dijelu protivustavan. Odgovor je na protivustavno ponašanje bivšeg predsjednika Mila Đukanovića. Ali je neophodno da se o ovim stvarima što prije izjasni Ustavni sud, i da mi, znači, ćemo svakako poštovati odluke Ustavnog suda kakve god one bile. I zato vas molim, znači, uvažena predsjednice odbora, da koliko je danas pošaljemo ovaj naše mišljenje kao odgovor na ovu inicijativu koja je dostavljena Ustavnom sudu, i očekujemo da će Ustavni sud što prije reagovati na ove stvari, da konačno se ne izaziva ovolika konfuzija u javnosti povodom ovih vrlo važnih pitanja. Ne znam koja su važnija pitanja za Ustavni sud sad od ovih pitanja koje su na dnevnom redu. Hvala vam.